Nakon vijećničkog pitanja o projektu azila, gradonačelnik Mato Franković istaknuo je kako su odnosi grada i društva za zaštitu životinja loši, te kako se s volonterima ne može komunicirati. Ja ne vidim razloga za tu razinu tenzija i činjenice da oni konstantno pišu međunarodnim udrugama, međunarodnim organizacijama i na taj način blate svoj vlastiti grad. Kažu da je grad Dubrovnik neprijateljski grad prema životinjama. To nije istina. Mi činimo svoj maksimum u okviru zakonskih normi onoliko koliko uistinu možemo. Percepcija odnosa nije ništa bolja ni s druge strane. Ne razumijem stvarno što je gradonačelnik s tim htio reći. Jako je teško inače razumjeti njega i doći do informacija. S obzirom da smo se mi kao društvo zaštite životinja naručili kod gradonačelnika 22.1. Nismo uspjeli doći na red, pretpostavljam da ima jako puno posla. Pokušali smo prije 10 dana to ponovo učiniti. Evo, nije nam još uspjelo. Ne znam iz kojih razloga gradonačelnik uopće misli da je odnos loš. Već godinama koplja se lome oko gradnje azila, a Franković najavljuje kako će ovaj dubrovački biti najbolji u Hrvatskoj. Puni maksimum ćemo postići u onom trenutku u kojem ćemo otvoriti izgrađeni azil za životinje koji će, kao što sam rekao, biti po najmodernijim normama, mjerilima i sigurno najbolji i najkvalitetniji u Republici Hrvatskoj. Najviše pažnje privukla je izjava gradonačelnika kako strahuje da nakon izgradnje azila određene osobe neće dati životinje. Ja na sve ove njegove izjave prvo mislim da koristi poziciju moći na određen način da zastraši kako volontere, tako i da diskreditira društvo. Ukoliko gradonačelnik, evo ja mu želim vjerovati, stvarno mu želim vjerovati, mi smo zaista željni partnerskog odnosa. I zato ga i ovim putem pozivam da nas ugosti ili da dođe ovdje, možda još i bolje, pa da porazgovaramo ko ljudi. Hoće li životinje sa Žarkovice se prepustiti u taj novi azil? To je pitanje koje ja postavljam i danas, koje ću postavljati sutra, a ja se uistinu bojim toga. Hoće li i onda se izmisliti neki novi problem? Vidit ćemo. Vrijeme će brzo prolazi, azil će se brzo izgraditi, a onda ćemo svi biti svjedoci pozitivnog ili negativnog feedbacka. Gradnja azila zaista je bitan projekt za Dubrovnik. Natječaj za kupnju zemljišta je raspisan, a skoroj realizaciji nadaju se i u gradskoj upravi i u društvu za zaštitu životinja. Ostaje za vidjeti kako će se odnosi razvijati u budućnosti.